Krofne se služe vruće, još dok su vruće možemo jesti. Ja ću sad zagristi ovu jednu. Da punih usta ne pričam, odlične su. Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas pravimo krofne iz rjedne. Ljeto je, želimo krofne kao na plaži. Priprema je jednostavna, bitno samo da tijesto zamjesimo sa mlakim mlijekom. Ovdje smo pripremili osnovne sastojke koji su nam potrebni. 500 g brašna, 250 ml mlijeka i 2 jaja. Još će nam trebati prstohvat soli ili pola male kašičice, 1 kašika suhog kvasca i 2 kašike šećera. Stavit ćemo i vanilin šećer. I bit će tu još jedan tajni sastojak po želji. Kao što smo rekli, za izradu krofni je bitno mlako mlijeko, da krofne zamjesimo mlakim mlijekom. Dodat ćemo 1 kašiku suhog kvasca i 2 kašike šećera. To ćemo ostaviti da kvasac reaguje oko 5 minuta. U kvasac sad možemo i dodati 1 kesicu vanilin šećera. Dodat ćemo i prstohvat, odnosno malo soli. U malu kašičicu, oko pola kašičice i manje. Vidjeli ste koliko. I dodat ćemo, ako želite da krofne imaju jedan poseban ukus, ono krofni, dodat ćemo 1 malu kašičicu ruma. Možete dodati ili koricu naranče ili limuna. Sad dodamo i 2 jaja. Stavili smo sve što je potrebno u smjesu. Još je ostalo brašno, ali prije toga ćemo ovo sve promiješati. Sad postepeno dodajemo brašno i zamjesimo mekanije tijesto. Na početku to radimo kašikom, a poslije rukom oblikujemo tijesto, dobro izradimo. Tijesto je mekanije, tako treba i da bude. Ovako izgleda. Ovako malo više puta obradimo tijesto. I ovako. Sad ćemo poklopiti prozirnom folijom i ostaviti oko 1 sat da se smjesa udvostruči, da naraste. Nakon sat vremena naše tijesto je nadošlo. Dodat ćemo malo brašna i odvojiti tijesto od posude.
kojoj možemo raditi, dodamo brašno i prebacimo tijesto. Sad ćemo razviti, rastanjiti na 1 cm debljine. Razvili smo, rastanjili debljine prsta i sad ćemo uzeti jednu čašu ili jednu ovu šolju s kojom ćemo vaditi. Šolju možemo svaki put umočiti u brašno kako se ne bi krofne lijepile. Na papir za pečenje. Na veliki pleh rasporedimo. Ovako ćemo po 3, da imaju prostora između, jer ćemo ostaviti oko 15 minuta da tijesto još nadođe i nakon toga pečimo. Poredali smo 12 krofni, 4 reda po 3 i sad ćemo prekriti čistom krpom. I od ostatka smjesi sve uradimo na isti način. Smjesi još smo uradili ovih 12 krofni, tako da ćemo imati 24 krofne. Dok se krofne peku, ovdje smo pripremili šećer u prahu da ih možemo odmah vruće uvaljati u šećer u prahu. Krofne su pečene, kao što smo rekli, pekle su se 15 minuta, brzo budu gotove, nisu ni prevelike, baš onako kako treba. Dok su još vruće, uvaljamo u šećer u prahu, malo da se odmah šećer zalijepi. Još su vruće. Prva tura krofni ovako izgleda. Mekane su, već ovako možemo bez fila koristiti, mada ćemo nafilovati namazom, kremom i marmeladom. Stavljamo namaz ovako na sredinu, pošto su krofne još vruće i mekane. Istisnemo krem, namaz, ovako da može malo i da se vidi. Koristit ćemo i bijeli krem.
ovako izgledaju. Krofne se služe vruće, još dok su vruće možemo jesti. Ja ću sad zagrist ovu jednu. Da punih usta ne pričam, odlične su. Ukoliko vam se ovaj recept dopao, pritisnite like, napišite komentar, podijelite recept sa prijateljima i svakako i dalje ostanite uz kanal Moj kutak za sve nove recepte. Prijatno vam želimo i puno pozdrava!